Trenutak kada Bitcoin ide na 100.000 dolara, mnogi bi voljeli znati kada je taj trenutak, kada je idealno vrijeme za kupovinu Bitcoina, za akumuliranje Bitcoina i kada će se dogoditi ta eksplozija da Bitcoin ode gore. Ovo je jedan od najvažnijih chartova koje trebate pratiti, pokazat ću vam sve o čemu se radi, zašto je Bitcoin Rainbow Chat jako važan, daću vam i linkove, daću vam sve i mislim ako vas zanima Bitcoin dugoročno, ako vas zanima kako profitirati na Bitcoinu, kako to da su svih ovih godina svi profitirali, kogod je držao Bitcoin više od godinu i po dvije godine i kako je njegov put predodređen, gdje bi mogao krenuti, gdje je ta točka koja se prelama kada sve ide gore, proćemo sve to, proćemo sve te trenutke, prije toga ću samo sve nove na ovom kanalu, sve vas koji niste pretplatnici ovog kanala, sve vas koji još niste kliknuli subscribe, slobodno se pretplatite, to vas košta ništa, nula, besplatno, ako kliknete zvonce uvijek ćete dobiti obavijest kad izađe novi video i jedan jedini like puno će pomoći u razvoju ovog kanala, hvala vam najljepša, a sada se bacamo na Bitcoin Rainbow Price Chart. Ovo je nešto što morate pratiti. Stavit ću vam ovu adresu dolje u opisu ovog videa pa da možete i vi kad ste na ovoj adresi možete gledati godinama projekcije kako je Bitcoin išao i po svakoj ovoj boji da možete lakše procijeniti kad je ta zona za idealno šopingiranje. Sad je ovaj ovdje basically a fair sale, znači ovaj plava zona, to znači doslovno vatrena rasprodaja Bitcoina, možete ga dobivati po povoljnim cijenama. Bitcoin je danas pao ispod 20.000 dolara. Ove ovdje linije su jako važne, svake 4 godine halving kad se dogodi, vidite i sami nakon svakog halvinga što se događalo s Bitcoinom sljedeće 4 godine, koje su to eksplozije bile nakon svakog ovog halvinga i mi se bližimo ovdje ovom tu trenutku 2024. godini kad se očekuje novi halving po ovim projekcijama, 2024. bi se već trebalo dočekati sa preko 50.000 dolara. Međutim, ovo nije financijski savjet, da se razumijemo, ovo nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu nije savjet. Ovo je moje osobno mišljenje, samo vam želim pokazati. Po svim ovim projekcijama, negdje 1.1.2025. godine, u najgorem slučaju Bitcoin bi već trebao biti oko 100.000 dolara. Bližimo se kraju 2022. godine. Koja banka će vam dati, ako dvije godine držite kod njih novac, da će vam dati trostruko ili četverostruko, možda nema garancije, pazite, ali koja banka će vam to dati? I još jedna stvar, po hrvatskim zakonima, ako dvije godine čuvate neku kriptovalutu, kasnije ste oslobođeni plaćanja poreza, znači nakon dvije godine kad prodate Bitcoin niste dužni nikom ništa platiti, to je jako važno. Pogledajte ovo, ma samo da ode na 40.000, vi ste u dvije godine napravili x2. To je strašan novac u dvije godine. Međutim, ovdje nas čeka halving, ovdje nas čekaju velike stvari. Halving nije isti 2024. kao što je bio posljednji ili onaj prije, drugačija situacija na tržištu. Velike institucije su ušle unutra, veliki igrači su ušli, velike države su ušle, veliki ulagači, puno više ljudi u kriptu. Bitcoin će ispisati lijepu povijest. Na vama je da odlučite da li vi želite biti dio te povijesti i da vi vidite gdje ću ja biti 2024. godine kad se povijest krene ispisivati još jače. Da li ću tad kupovati po ovoj ovdje cijeni od 60-70.000 dolara, što će tada biti super cijena za ono što nas čeka, ili ću već sada krenuti akumulirati. Imate jedan super video o Bitcoin halvingu, svakako pogledajte ako ste novi na kanalu, još niste, slobodno se pretplatite na kanal. Želim vam puno sreće u ovom kripto svijetu, mi se vidimo uskoro.